Luna Đogani nedavno je objavila da je u drugom stanju, a ekipa emisije Paparazzo Lov bila joj je za petama proteklih dana. Đoganijeva je bila veoma aktivna pa je tako išla da baci đubre, prošetala je svog psa, ali i posjetila prodavnicu i sve namjenice sama donela u stan. Lunu je ekipa usnimila i kada se našla sa svojim ocem Gagijem Đoganijem na Keju, gde su zajedno prošetali psa, a zatim su im se pridružili i rođaci Natalija i Sani Trike Fiks. Đoganijeva je pokupila svoju najmlađu sestru Blankicu iz škole, a zatim ju je odvela u bioskop. Sa druge strane, Anabela Atijas i njen bivši suprug Andrej Atijas uhvaćeni su zajedno kako odvode sljedećeg dana Blankicu u školu, a zatim idu u vožnju električnim trotinetima. Oni su otišli pravo ispred zgrade u kojoj Luna živi, te su zajedno sa frizerom Ilijom Pečenicom seli na piće. Luna se raznežila kada je vidjela jednu bebu koja je bila u društvu svojih roditelja za stolom pored pa ju je čak i ljuljala, što svakako znači da ju je se probudio majčinski instikt,